Je li priopćenje iz vlade oko programa Zlate Đurđević svoj vrstan politički pritisak? Sama Đurđević kaže da su njezine riječi zapravo izvučene iz konteksta. Ne mislim da se radi o političkom pritisku, već se radi o argumentiranoj raspravi. To je ono na što pozivamo od samoga početka. Želimo cijelo vrijeme argumentirano raspravljati ne samo o toj temi, nego i o svim drugim temama. Međutim, s druge strane, nema baš volje za argumentiranom raspravom, nego se uglavnom odgovara ili manipulacijama, ili podvalama, ili uvredama, vrlo često i difamacijama. Tako da je ovo bilo potrebno kako bi se svi građani uvjerili što sadrži program kandidatkinje, jer bilo je osporeno kada je rečeno da se s njene strane traži politički odabir sudaca. Iz ovog priopćenja vlade, a iz programa gospođo Đurđević, vidljivo je da bi ona željela ići u tom smjeru, dakle da se pojača ponovo utjecaj politike na izbor sudaca, što smatramo da je korak nazad. Da, dakle, ona demantira tu tezu, ona kaže da zato, ona nigdje nije riječi predložila. Jeste vi pročitali njen program? Zato, dajte molim vas, pročitajte što stoji u priopćenju vlade i kako objašnjavaju tezu da gospođo Đurđević želi da se pojača politički utjecaj na odabir sudaca. Iz onoga što je vlada priopćila, potpuno je jasno da se to traži. Dakle, ne mogu ja sad govoriti jedno ili drugo kada se iz teksta vidi što je točno. A jeste li pročitali? Pročitao sam ove dijelove koji su bitni, dakle, o kojima se vodi polemika. Ili se u tim dijelovima ona igdje izrazila na način da ona predlaže da se u Hrvatskoj politički biraju? Apsolutno. Da. To je više nego evidentno. Je li vama sporno što ona u programu spominje da je problem u pravosuđu nastao 90-ih, spominjući HDZ, ali... A to je jedna teza koja se dosta često koristi, da je problem u pravosuđu nastao u 90-ih godinama, kao da je prije 90-ih godina pravosuđe bilo neovisno, profesionalno i uzorno. Pravosuđe u bivšoj Jugoslaviji, u komunističkom sustavu, bilo je pod partijskom kontrolom. I tek mali broj sudaca bio je neovisan. Velika većina bili su članovi partije, sudili su prema partijskim zakonima. Da ne podsjetim na onu, da podsjetim na slavnu izjavu Tita koji je rekao da se zakona ne treba držati kao pijan plota. To je bilo, nažalost, princip i koncept jednog velikog dijela sudaca i potpuno je zato neprimjereno govoriti o tome da su problemi u pravosuđu nastali u 90. godinama. Oni se vuku još iz razdoblja bivše države. I nastavljaju kroz 90. Pravosuđe nije lagano dovesti do razine da bude apsolutno nepristrano, da su suci profesionalni, ali na tome se svih ovih godina radi. Zato smo i mijenjali zakone, posebno u sklopu približavanja Hrvatske Europskoj uniji, kada smo učinili da je utjecaj politike na pravosuđe gotovo minimalan. E sad, nakon tih godina, kada je politički utjecaj sve manji i manji, ili ga nema, pojavljuju se sada ideje da bi se ponovo trebao ojačati utjecaj politike na izbor sudaca, što smatram da nije dobro. Dobro, kad očekujete da će se spustiti loptica između dva brda, dakle između Markova trga vlade i s druge strane predsjednika Milanovića, jer očito ulazimo u krizu pravosudne vlasti? Pa dobro, ne bih rekao da ulazimo u krizu, imamo i vremena još da se izabere. Predsjednik suda bit će sasvim sigurno treći javni poziv. Međutim, ne ovisi o nama kada će doći do civiliziranog razgovora, jer nismo mi ti koji forsiramo taj govor uvreda, govor koji ide za difamacijom. Upravo ovo priopćenje vlade o kojem ste me pitali jest argumentirana rasprava. Dakle, zalažemo se za argumentiranu raspravu, ali isto tako morate shvatiti, ako vas neko iz dana u dan proziva, vrijeđa, ničim izazvan, da s vremena na vrijeme morate i odgovoriti, morate zaštititi dignitet i vlastiti i svoje obitelji, konačnici i svih ovih ljudi koji su iza nas. Je pa žao što ste se uključili u tu raspravu i od vas smo jučer čuli Trvinar Klaun. Pa pratili ste vjerojatno tu raspravu od početka. Ja sam se držao vrlo suzdržano svih ovih tjedana i mjeseci. Čak u jednom razdoblju mjesec dana nisam kazao ništa. Svo to vrijeme trpio sam uvrede, trpio sam difamacije, prozivanja iz meni nepoznatih razloga. Dakle, ako netko ne prestaje, a vi se zaista trudite svojim nečinjenjem ne izazivati novi sukob, međutim, ako taj netko ne prestaje, u nekom trenutku morate vratiti na isti način, da taj netko ko to radi shvati da to nije u redu jednostavno.
iako ćemo, ako nasilnik misli da neće biti mu odgovoreno zbog toga što čini, grdno se vara. Ne može nasilje, pa i verbalno nasilje, ne pridonosi razvoju hrvatskog društva. Dakle, ako ne možete mirnim putem, nekad nasilniku morate odgovoriti na isti način. To je bila moja včerašnja poruka. Ne zalažem se za tu vrstu govora, ali isto tako neću trpiti da me netko vrijeđa bez ikakvog razloga i bez ikakve potrebe. Bilo smo mogli pitati vezano za lokalne izbore. Tu u Splitu smo imali 4 godine jednu koaliciju koja nije funkcionirala, nismo dobili GUP, zapravo građani su patili. Vrh stranke podržavali još 4 godine u slučaju da takvi rezultati budu po štetu građana Splita, samo da bi HDZ ostao na vlasti u Splitu. Dakle, Hrvatska demokratska zajednica vjeruje u izbornu pobjedu i našeg kandidata za gradonačelnika, ali i naše liste. Dakle, želimo ostvariti većinu i s ljudima koji su konstruktivni, koji žele pridonijeti razvoju Splita, surađivati. To je opće načelo kojim se Hrvatska demokratska zajednica vodi na razini cijele Hrvatske. Dakle, ne možemo prejudicirati rezultate izbora, ali sasvim sigurno to mogu reći u ime svih kandidata i kandidatkinja HDZ-a, tražit ćemo ona rješenja na lokalnoj razini koje su u korist naših građana. Tu nije bitna samo ideologija i svjetonazor, ovdje je bitna i dobra volja, bitna je konstruktivnost. Imamo i takve ljude, posebno ovdje u gradu Splitu i u županiji, koji zaista nisu isključivi, koji paze što govore, koji ne vređaju druge kandidate, i mislim da oni mogu biti sasvim sigurno okosnica, temelj jedne buduće kvalitetne koalicije. Zašto je to da ako HDZ ne bude imao većinu u gradskom vijeću, podržavate koaliciju za HDZ? Pa bilo bi lijepo da HDZ ima većinu iznad 50% bilo gdje, ali ako nije, onda ćemo morati razgovarati sa svima onima koji su zainteresirani za formiranje jedne dobre, konstruktivne, kvalitetne vlasti. Moje pitanje je bilo da li još Split